dođite vile k nama i kazujte nam svoju priču. Sada sjedim mirno i gledam pozorno. Zec i kornjača. Jednog lijepog dana kornjača je predložila zecu da se utrkuju da vide tko će prvi doći do cilja. Zec se slatko nasmijao i rekao da on kao od šale u 4 skoka može doći do cilja. Pripremili su se za utrku. Na znak početka utrke kornjača je krenula. Žurila je najbrže što može. Zec nije krenuo. On je osluškivao vjetar, igrao se u travi, valjao se, igrao se u grančicama, veselo je skakao. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Naš zec je pobjednik, pobjednik, pobjednik. Valjao se u maslačku, promatrao je češare i grančice, ugledao je lijepo proljetno cvijeće. Čak je u jednom trenutku odlučio malo i odrijemati. Za to vrijeme kornjača se žurila najbrže što je mogla da bi pobjedila zeca. Zec se probudio, trgnuo i vidio kornjaču da je već blizu cilja. U 4 skoka, hop, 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 došao je do cilja. No, kornjača je stigla prva. Zec se rastužio i nije mu bilo jasno kako ga je kornjača uspjela pobijediti. A kornjača mu je rekla: lijepo, ti si čekao posljednji trenutak da kreneš, a ja na vrijeme i ni u jednom trenutku nisam stala. Tako, draga djeca, ako želite stići prvi do cilja, žurite polako. Bog, drage pikulice, nadam se da ste dobro, vi i vaše obitelji, i da vam se svidjela ova predstava. Šaljem vam jednu veliku pusu.